Go Gentle, Robbie Williams je bio ovo. A kako su i obećali, tako zapravo svoje obećanja i ispunjavaju. Ja pričam o Hrvatskom povijesnom društvu Požežani koji evo nastavljaju sa svojim akcijama. Sutra od 19 sati će u prostoru Gradske knjižnice čitaonice Požega održati javnu tribinu s temom Barokni trg i zavjetnik spomenik Presvetog Trojstva u Požegi. A o baroknom trgu i građevinama na trgu našeg Svetog Trojstva će govoriti mladi povjesničar kojeg smo predstavili u našim emisijama. On je Zoran Jekić, dok će nam o kipu Presvetog Trojstva, o njegovom povijesnom značaju, o događanjima u Požegi 18. stoljeća, o razlozima izgradnje ovog jedinstvenog spomenika govoriti tajnik društva Dražen Muljević, inače veliki zaljubljenik u povijest našeg kraja. Da mi ništa ne prepuštamo slučaju. Jedan mudar čovjek rekao je prije jedno 20 godina meni, jedno društvo u kojem smo bili prisutni, da ono što nije zapisano nije se ni dogodilo. Tako da evo, ja osobno pišem, a i mi svi zajedno pišemo mnoge stvari, skupljamo stvari, informacije u staroj Požegi, fotografije i tako dalje. Tako da, iako će, ja vjerujem, jednog dana sve to završiti u muzeju, na svoju ruku pokušavamo spasiti što se spasi da od ove naše povijesti koja je vrlo bogata, raznolika i evo možemo reći da je Požega zaista ne samo slavonska, već i hrvatska Atena i naši, dakle, članovi Hrvatskog povijesnog društva Požega će dati sve od sebe da njenu povijest sačuva od zaborava. Dakle, dođite sutra u 19 sati u Gradsku knjižnicu i čitaonicu Požega, a u sklopu povijesnog društva djeluje i Požeška gradska straža. O njoj više možete doznati na našim frekvencijama u 8:20. Čemu žurba? Laganini. Baš tako, Living on my own. Dobri stari Kvinovci. So lonely, living on my own. Evo, nedavno je Požeška gradska straža, da tako kažem, revitalizirana, a nekad davno imala je veliku ulogu u našem gradu. Doznajemo od voditelja straže, odnosno zapovjednika Vlade Milkovića. Zasigurno što se može tvrditi je to da Požega kao grad straže svoje ima negdje od 1688. godine, odnosno od one poznate slavne bitke na Sokolovcu kad su protjerani Turci. Naime, već 2 godine nakon toga, negdje 1690. Turci su se ponovo pokušali vratiti nazad, međutim protjerani su i očito je to jedna bila uloga upravo stražara koji su u tomu sudjelovali. Požega ima bogatu povijest, to svi znamo, ali evo, kroz povijest imala i onih trenutaka kad je bila skoro i uništena. Požega je bila izložena požarima koji su harali ovim dijelom, tako da je dobar dio materijala povijesnih u biti uništen. Znači, nakon toga 1690. jedan veliki požar bio od 1842. pa 1854. U svim tim požarima je Požega malte ne bila uništena do kraja, tako da je dobar dio tih povijesnih materijala u stvari nestao. Međutim, ono zasigurno što se pronalazi, recimo su jedan podatak iz 1771. godine gdje službu gradskog bubnjara vrši jedan od gradskih stražara. Također 1781. godine spominje se primjerak prisege gradskog stražmestra gradonačelniku. Znači, nepobitno je da u svom cijelom tom periodu, znači negdje od 1690. grad ima svoje stražare. A zahvaljujući Hrvatskom povijesnom društvu Požežani, te gradske stražare imamo i danas. Naša priča je bila u početku takva kad smo stvarali gradsku stražu Požega. Ideja u biti da ona bude na neki način objedini sve straže koje su do sada bile i postojale na području grada Požege. Od ljudi koji su u svakom slučaju probrani, odgovorni su, pravi domoljubi naši. Svrha korištenja će biti isključivo u protokolu grada kod različitih svečanosti i normalno u prezentaciji grada Požege i ne samo grada Požege, već i kompletne županije izvan naših ovih okvira Zlatne doline. Laganini. My Mind is for Sale, nakon toga Anywhere, ićemo dalje uz Rita Ora, bit će tu i James Bay, Hold Back the River.